Ja sam Borna Hlebnjak, trener Zagrebačkog kluba za obaranje ruke Spartanci. Dođite i pridružite nam se. Moje ime je Aleksandar Jakovac i ja sam predsjednik Hrvatskog saveza za obaranje ruke i dopredsjednik Europskog saveza. Pa sada već davne 2008. godine sjedio sam sa prijateljem koji je također u sportu, Marijom Mlinarićem. Razgovarali smo možda da bi pokrenuli neki sport koji u Hrvatskoj još nije osnovan i koji ne postoji, a da je vani relativno popularan. Nakon možda mjesec i pol već sam otišao u Bugarsku u sjedište Europskog saveza i dogovorio za 2009. da osnujemo prve klubove u Hrvatskoj. Spartanci u Zagrebu treniraju u Domu sportova 3 puta tjedno, sredom, petkom i nedjeljom. 90 minuta aktivnog treninga srijedom i nedjeljom u poslijepodnevnim satima i petkom prije podne, naravno uz profesionalan rad naših kineziologa. Članarina je 50 kuna mjesečno, iznos neznatan s obzirom da imamo 12 treninga mjesečno, tako da članarina je vrlo pristupačna. Pa svake godine reprezentacija, među kojima su i članovi našeg Zagrebačkog kluba, naravno najbolji od njih, putuje na razna međunarodna i tuzemna natjecanja. Osim europskog i svjetskog prvenstva koja se anualno održavaju, to je svake godine, u svibnju imamo europsko prvenstvo, u rujnu ili listopadu svjetsko prvenstvo. Naši članovi obavezno prisustvuju svake godine, osim toga znamo putovati u Italiju, Belgiju, Francusku, zemlje koje se nalaze bliže Hrvatskoj i Europi. Ući među najjače hrvatske klubove, vrh samog obaranja ruke Hrvatskoj svakako je prvi cilj. Nakon toga pokušat ćemo stvoriti 2-3 natjecatelja koji možda su predodređeni i uspjet će napraviti veliki međunarodni rezultat. Prednost obaranja ruke je da je izrazito jeftin sport. Osim stola vama u biti od opreme ništa nije potrebno. Spletom okolnosti svaka država u samom začetku treba dati jednog suca. Naravno, kako smo mi krenuli brojčano slabi, ja sam uz što sam vodio savez postao i međunarodni sudac. Broj 1 Rusi. Osim što su najbrojniji, najjači su svakako u seniorskoj kategoriji, u kategoriji osoba s invaliditetom. Nakon toga Kazahstan je jak, Ukrajina, Sjedinjene Američke Države i Bugarska. Osobe s invaliditetom ove godine smo po prvi puta pokrenuli kategoriju, otvorenu kategoriju, gdje smo imali sjedeće obaranje, na što sam posebno ponosan jer smo krenuli sa kategorijom koju već par godina pokušavam osnovati. Imali smo jedno veliko natjecanje u Splitu, prvenstvo Hrvatske prije 4-5 godina, gdje je došao 150 kilaš, najjači čovjek u Hercegovini, koji mi je odmah prišao kao organizatoru i rekao: gledaj, nikad u životu nisam izgubio na obaranju, naravno on se nije profesionalno bavio, nego baš taj kafanski dio. Nikad nisam izgubio na ruku, došao sam ovdje, zapamtit ćeš me u kategoriji, odmah ti kažem da ću biti prvi. Ne? I sad ne moram vam reći da nije pobjedio, niti u prvom kolu nije prošao. Evo, to vam govori koliko je predispozicija bitna, ali ne i nužna. Kao da govorimo o boksu, da se neko, dobro tuče na ulici, da on može nešto napraviti u boksu. 1. i 2. srpnja u Zagrebu odvija se veliki svjetski kup u Westinu na 17. katu sa panoramskim pogledom na cijeli Zagreb. Održat će se u vikend, subota i nedjelja, 1. i 2. srpnja, svjetski kup na kojem će nastupiti 200-tinjak natjecatelja iz 25 država. Pozivam sve zainteresirane, raspoložene za počet trenirati obaranje ruke, da nam se jave ili direktno u Domu sportova ili na Facebook profilu od Kluba za obaranje ruke Spartanci. Čekamo vas.